2020, bitch. Yeah. Najgore godine i kad majke mi. Krajem 2019. godine u Wuhanu, Kina, javio se nepoznati virus koji su nazvali koronavirus. Podrijetlo virusa se ne zna, ali pretpostavlja se da je došao sa životinje. Sredinom veljače 2020. godine koronavirus je stigao i u Hrvatsku. Na 57 zaraženih se uveo lockdown i uformirao se krizni stožer s ciljem obrane naroda od koronavirusa. I taj stožer je počeo donositi epidemiološke mjere u cilju suzbijanja istog virusa. Mjere stožera su bile nošenje maski, redovita dezinfekcija ruku i držanje distance od 2 metra i što više boravljenja na otvorenom. Uz mjere koje je donio krizni stožer za obranu od koronavirusa, pojedinci su uporno kršili mjere ili ih se uopće nisu pridržavali. Hvala ti. Iako smo moja snimateljica ja na istoj udaljenosti, u skladu smo sa svim epidemiološkim mjerama, ja ću staviti masku radi dodatne sigurnosti. Toga. Ovo je pravilno nošenje maski i pravilno pridržavanje epidemioloških mjera. Etika dužnosti nalaže da se čovjek pridržava moralnih zakona. Moralni zakon u ovoj krizi je da svaki čovjek štiti sebe i druge. Sebe i druge štitimo nošenjem maski. Naš moralni zakon nalaže da štitimo one slabije, zdravstveno slabije, budući da oni mogu umreti. To dolazi do etike posljedica. Svako naše djelo, svaka naša neodgovornost nosi sa sobom posljedice. Ukoliko se i dalje nastavi kršenje mjera, etika posljedica će biti ta da ćemo imati puno umrlih od ove nepoznate bolesti. Naravno, mjere su bile propisane i u svakoj kriznoj situaciji ima pojedinaca koji se protiv istih mjera bore ili ih jednostavno ne razumiju ili ne žele razumjeti. Ono što se desilo je da su svi postali odjednom epidemiolozi, liječnici, znanstvenici i sve drugo. Što se desilo je da su ljudi počeli govoriti kao da je koronavirus jedna gripa, da nije toliko opasan, da nije toliko zarazan itd. itd. To je problem zato što, kako bi Platon rekao, svatko treba raditi posao za koje je dobar i za koje je školovan. Liječnici i znanstvenici su tu da štite narod od koronavirusa i da donose odluke u skladu sa onime što se realno događa. Problem je u tome što mi imamo prevelik širok znanja od škole. Mi u školi učimo i prirodne predmete i društvene predmete, u srednjoj se uči osnove medicine na biologiji i onda ljudi naravno, kako su skloni iznošenju svoga mišljenja, što je realno njihovo pravo, koriste ta znanja koja su naučili, a odjednom umisle da su dovoljno stručni. Platon se vjerojatno sad okreće u grobu nakon svega što je vidio i čuo, zato što se svi miješa u svačiji posao, to jednostavno nije dobro. Neka znanost vodi našu zemlju. Kada smo mislili da ne može biti gore, početak 2020. koja je već sama po sebi započela loše, obilježio je potres 22.3. u Zagrebu, magnitude 5.5 po Richteru. Bio je razoran, a za neke i smrtonosan. Kraj godine je obilježio mali niz potresa u Sisačko-moslavačkoj županiji koji je razorio istu, odnijevši 7 života sa magnitudom 6.4 po Richteru. I kao što je Platon rekao, svako je namijenjen za svoj posao. Kovač će kovati, kuhar će kuhati, ali u trenutnoj situaciji svi glume seizmologe. Šire dezinformacije na internetu i prave se da svi znaju sve, svako iznosi svoja mišljenja, na što naravno imaju pravo iznositi ih, ali nisu u potpunosti u pravu što se tog tiče, jer ne znaju područje seizmologije i svega što se tiče potresa. Filozof i političar Francis Bacon napisao je djelo Velike obnove i cilj znanosti, u kojemu je naveo upute za tumačenje prirode. Cilj filozofije i znanosti je opskrbiti ljudski život pronalascima i dobrima, odnosno vladati prirodom i ojačati čovjekovu moć nad istom. U trenutnoj situaciji možemo primijeniti Platonove 4 kardinalne vrline. To su hrabrost, onaj koji je voljan ići u Petrinju i pomoći drugima s time da riskira vlastiti život na neki način, uistinu je hrabar.
mudrost postupati oprezno, umjerenost svima pomoći u određenoj mjeri, to jest u količinama koje su potrebne, i pravednost pomoći svima, ali ne zanemarivajući, na primjer, okolna sela ili druge. Yeah. Cash money, heroes, private jets, polish.